당신의 왕조의 이름. 오늘 복음은 započenie riečima, koje ističu gdje su učenici bili. 제자들이 어디에 있었는지를 강조하며 보여주고 있습니다. 그들은 유대인들을 두려워 Si su zatvorili문을 vrata.잠그고 있었습니다. Kako to da se učenici그들이 na dan uskrsa?왜 부활절날 유대인들을 두려워했을까요? 자토 jer nisu još susreli uskrslog gospodina. 부활하신 예수님을 아직 만나지 못했기 때문이었습니다. 우리 naši strahovi. 우리가 지닌 두려움도, 우리 무서움도, što nemamo iskustvo susreta s uskrslim. 부활하신 예수님에 대한 경험이 아직 없기 때문이옵니다. Što nemamo iskustvo susreta s onim koji rasvjetljuje naše그분을 vjere. 아직 만나지 못했기 때문입니다. 저희들의 암흑 어둠을 비추어 주시는 바로 그분과의 만남. 제자들은 당신을 만났을 때 즐거워합니다. 그 기쁨, 그 기쁨은 두려움과 무서움을 없앴습니다. 그 기쁨은 무엇인가 아름다운 것처럼, 그래서 우리를 위로합니다. 지금을 사는 우리도 예수님을 보라고 초대받았습니다. 육안으로 그분을 바라보는 것, 그분을 바라보고 우리가 본 것을 묵상하면서 그것이 우리들의 영적인 눈으로 다시 볼수 있도록 초대받았습니다. 마음의 눈으로 보고 믿도록 초대받았습니다. Došavši među učenike, Isus je stao u sredinu među njih. 주님께서 그들 앞에 오시어 너희에게 평화가 On je prisutan함께 u zajednici. 공동체에 현존하십니다. 그분이 현존하시는 공동체는 공동체의 관점도 공동체의 모습도 바뀝니다. 그리스도인 공동체, 주님, 예수님, 그곳에서 계속 머물러 주십시오. 지금도 성체를 통하여 우리 가운데 계시는 주님이시옵니다. 지금 이 순간에도 저희 가운데 현존하십니다. 당신을 보도록 우리 모두는 초대받았습니다. 우리 모두는 당신의 현존에 기뻐하도록 초대받았습니다. 성경 말씀을 통해 당신을 바라보고 주님에 관해 기록된 모든 것을 읽고
당신을 알아보고 빵을 쪼개는 모습을 통해 당신을 알아보도록 초대받았습니다. 우리 영혼의 눈으로 알아보고 느끼고 사랑 때문에 당신의 생명을 십자가 위에 내놓으신 그분을 알아보도록 초대받았습니다. 그리하여 영원한 삶, 구원을 얻게 하셨습니다. 당신 십자가를 바라보면서 상처받은 당신의 양손, 그 손을 봅니다. 당신의 상처를 통해 토마스는 당신을 알아보았습니다. 성 토마스는 당신의 상처를 통해 자기 자신을 인정했습니다. 하느님의 사랑에 너무나도 확실한 표징이었습니다. 부활하신 예수님, 당신은 부활하셨지만 순환의 상처들을 지니고 계셨습니다. 그 상처들은 당신의 신분을 드러내고 있습니다. 하느님의 사랑을 배우지 못하고 죽음을 배우지 못한 사람들에게 그 사랑이 드러났습니다. 저희를 향한 그 사랑이 드러났습니다. 하느님, 주님, 당신의 거룩한 오상을 통하여 저에게 영혼과 육신의 치유를 허락하소서. 그래서 저도 토마스처럼 당신 앞에서 나의 하느님, 나의 주님이라 고백하게 해 주십시오.
neka sve vas, vaše obitelji, one za koje ste molili, blagoslovi i čuva sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Nastavljamo moleći slavna otajstva Gospine Krunice. U prvom slavnom otajstvu razmišljamo kako je Gospodin naš Isus Krist treći dan uskrsnuo od mrtvih. The resurrection, la risurrezione di Gesù, di auferstehung Jesu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak dan i daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego spasi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše,
osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U drugom slavnom tajstvu razmišljamo kako je Gospodin naš Isus Kristus uzašao na nebo. Die Ascension, l'ascensione di Gesù al cielo, di Himmelfahrt Jesu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Majko Boża, moli za nas grzesznike, sada i na czas śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak się na początku, tak i sada i mnóstwa, i w wieki wiekowa. Amen. O mój Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Dođi duše,
U trećem slavnom tajstvu razmišljamo kako je Duh Sveti sišao nad apostole i blaženu Djevicu Mariju. The descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, dicher abcum des Heiligen Geistes. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Хлеб наш всякдани дай нам данас, и отпусти нам долги наши, как и мы отпускаем должникам нашим, и не уведи нас в напасть, но избави нас от зла. Аминь. Аве Мария, грация плена, Доминус текум, бенедикта ту ин мулиерибус, et бенедиктус фруктус вентрис туи, Иисус. Света Марио, Майко Божия, моли за нас грешнике, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. O mo Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U četvrtom slavnom tajstvu razmišljamo kako je blažena Djevica Marija uznesena dušom i tijelom na nebo.
die Assumption, l'Assunzione di Maria, die Aufnahme Mariens in den Himmel. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako je sada i vazda i vijek i vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U petom slavnom tajstvu razmišljamo kako je blažena Djevica Marija okrunjena za kraljicu neba i zemlje. The coronation of Mary, l'incoronazione di Maria, di Crenung Mariens. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane. Svagdani dai nam danas,
koju mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Borgia, moli sanas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli sa nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Kraljice mira, moli za nas. Blagoslivljajte Gospodina. Bogu hvala. Resuscitou.